Pa bogat je program cijeli dan, počeo jutro s polaganjem vijenaca na spomen obilježje svim poginulim hrvatskim braniteljima na tvrđavi Topana. Među ostalim vijenac je položila i predsjednica Republike Kolinda Grabar-Kitarović zajedno s predstavnicima državnog vrha. Nakon toga uslijedila je svečana sjednica gradskog vijeća na kojoj su brojni govornici istaknuli veliku ulogu koju su Imoćani dali u stvaranju Hrvatske. Prije 300 godina, kao što smo čuli u najavi, pobijedili su Osmanlije, oslobodili su Imotski kraj, ali u Domovinskom ratu brojni su Imoćani položili svoje živote na oltar domovine. I baš zbog toga danas su ovdje pripadnici oružanih snaga koji su Imotskom izložili svoju opremu, a dva imotska bisera, Crveno i Modro jezero, zajedno s Imotskom krajinom nadletjeli su i pripadnici Krila Oluje. Svečan je dan, sve je u jednom svečarskom raspoloženju, ali ne možemo izostaviti probleme koji muče Imotsku krajinu. Spomenula ih i sama predsjednica u svome govoru. Jedan od najvećih problema to je bijela kuga, to je iseljavanje stanovništva iz Imotske krajine, i sama se založila kako svi zajedno moramo pomoći da se mladi zadrže u Imotskom i da ostanu ovdje. A kako će se zadržati kad je gospodarstvo na koljenima, kad je zadnja tvrtka Imota proglasila stečaj, kad je 5000 nezaposlenih u Imotskom kraju, no ima i dobrih vijesti. Imotski se razvija u smjeru turizma. Trenutno je oko 170 obiteljskih kuća za najam, uglavnom luksuznih vila, kažu mi svake godine po 50 ih je više. Iskoristili su Imoćani svoj prirodni potencijal, prekrasnu prirodu, Modro i Crveno jezero, ali naravno treba riješiti brojne probleme kao što su oni infrastrukturni. Založila se i predsjednica da se riješi brza cesta Imotski Zagvozd kako bi Imoćani dobili izlaz na autocestu i tako bili bliži i dostupni brojnim turistima. Tijekom popodneva bit će ovdje i blagoslov kipa Gospod Anđela, zaštitnice Imotskoga, čiji dan danas slavimo kao i dan grada. Predvodit će se i misa, procesija, a onda nakon toga dugo u noć veliko slavlje Imoćana, no kažu danas ćemo slaviti, a sutra bi ipak svi trebali zasukati rukave kako bi Imotska krajina vratila onaj svoj sjaj kakav je nekad imala. Evo neke od izjava koje smo snimili danas. U žarištu naše politike mora stoga biti stvaranje takve gospodarske politike koja će svakom Hrvatu i svakom hrvatskom građaninu omogućiti sigurnu egzistenciju u Hrvatskoj. Nažalost, Imotski i Imotska krajina nisu do sada bili dovoljno u žarištu tih nastojanja. To treba priznati i ispraviti. Danas s punom odgovornošću mogu obećati da će ova hrvatska vlada na čelu s predsjednikom Plenkovićem podržati sve projekte koji će osigurati napredak i normalan život u Imotskom i okolici.